dolazi gost dana! Gost dana! A mi smo već najavili naših današnjih gosta dana, pa da ponovimo o kojoj se temi radi. Prije 5 mjeseci Sanja Kastratović, osječka poduzetnica i članica Udruge za ženska prava i razvoj demencije, ne, za razvoj demokracije, Adela, ja imam demenciju, obratila se Nacionalu kako bi hrvatsku javnost upozorila na slučaj u kojem ginekolog Zlatko Topolovec u KBC u Osijek i dalje radi unatoč presudi zbog silovanja. Županijski sud u Osijeku izrekao je i objavio 8. veljače ove godine nepravomoćnu presudu kojom je utvrdio da je Zlatko Topolovec počinio kaznena djela protiv spolne slobode, kazneno djelo silovanja, 2 kaznena djela bludnih radnji i osudio ga na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 4 godine. U presudi nadalje stoji da se na temelju članka 71. Kaznenog zakona optuženom Zlatku Topolovcu izriče sigurnosna mjera zabrane potpunog obavljanja djelatnosti doktora medicine, specijaliste ginekologije i obstetricije u trajanju od 4 godine. Iako je ravnatelj KBC-a Osijek zbog težine počinjenog djela imao mogućnost osuđenog Topolovca maknuti od izravnog kontakta s pacijenticama do pravomoćnosti presude, to nije učinjeno i on je ponovio bludne radnje. Tek 16. rujna donesena je odluka o otkazivanju ugovora o radu. O slučaju iz Osijeka razgovaramo sa današnjim gostom dana, saborskim zastupnikom SDP-a, gospodinom Brankom Kolarićem, članom Odbora za zdravstvo i socijalnu politiku. Gost dana! Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, Radio Nacional. A mi na telefonu imamo doktora Kolarića. Gospodine Kolarić, dobar dan. Dobar dan i lijepi vam pozdrav. Dobrodošli u naš program. Eto, čuli ste o kojoj se temi radi. Kako je moguće da osoba koja je ginekolog i optužena za silovanje uopće ostane raditi u zdravstvenoj ustanovi i to u izravnom doticaju s pacijentima? Dakle, ovaj slučaj je u stvari prestrašan, to moram prvo izjaviti, da ono radi se o teškom kaznenom dijelu i opetovanom kaznenom dijelu. Gledajte, svaki takav slučaj prijave ustanova mora odraditi, dakle to je teška povreda i naravno ukoliko je to učinjeno, to je razlog za izvanredni otkaz ugovora o radu. Nekad se zna dogoditi da imamo neka lažna optuživanja, dakle i mora se to uzeti sa puno obzira, no obično kolege znaju je li to istina ili nije istina. Ja nisam pročitao u ovom slučaju šta je etičko, da li je etički procesuiran kolega, da li je bolnica nešto napravila, što su poduzeli kolege liječnici kad se to dogodilo. Pogotovo ovo što imate nepravomoćnu presudu i gdje kaže udalji ga od pacijenata. Zašto ravnatelj to nije napravio, ja ne znam, ja bi to na tom mjestu svakako bi to napravio. Dakle, imate presudu gdje kaže makni čovjeka na 4 godine do pravomoćnosti ili do čega. Dakle, po meni je to veliki, veliki propust i uzrok da je ovaj počinio ponovo kazneno djelo ponovio. Znači, mislim, presuda nije pravomoćna zbog toga jer trebaju proći sve one pravni postupci, procedura da, do pravomoćnosti, međutim, ipak je presuda važećeg hrvatskog suda. Pa da, dakle, mi imamo presumpciju nevinosti do kraja procesa, ali u presudi izrečena da se čovjeka treba udaljiti od kontakta, dakle, izrečena je ta mogućnost i to je ravnatelj svakako trebao konzumirati. Da, to mislim, čak nije ni istraga, nego je presuda. Da, to je presuda, nije pravomoćna, ali meni, velim ja ovaj dio, dakle, sud je jasno rekao za 4 godine mu zabranite rad s pacijentima, dakle, imate ovlasti, to, zašto to nije napravljeno, to je sad odgovornost ovaj stvarno ravnatelja ustanove i treba njega pitati i ministra oko toga što misle. I dakle, gledajte, ja ću vam reći da je nekakva takva prikrivanje takvih slučajeva izrazito štetno i za oštećene osobe, naravno najviše njihove obitelji, ali i za cijeli sustav. Recimo, znam za primjer iz Trsta, jedan psihoanalitičar, dakle neko ko je liječio osobe sa mentalnim poteškoćama, bio u vezi sa svojom pacijenticom. To je etički nedopustivo, za to su znali 2 kolega psihoanalitičara, nisu ga prijavili, njih 3 su izgubili licence, dakle ovi koji su znali, a zataškavali su slučaj. Kod nas, nažalost, ne znam, problem je i sustava i tu znam neke psihijatre koji su bili u vezama s pacijenticama, pa im se ništa ne događa.
A ovo je onda kad se na to ne reagira, kad imate ugled liječništva koje pada, imate uvjete rada koji jesu, naravno da ništa ne opravdava neetička činjenja, ali sve su to okolnosti u kojem postoji hrvatski zdravstveni sustav. A ovo tu je jedan ekstrem, užasan, teško kazneno djelo. Da, inače i sama bolnica vjerojatno posjeduje svoje instrumente disciplinskog kažnjavanja radnji koje nisu sudski procesuirane. Pa s obzirom da je ravnatelj znao za čitav taj postupak i za što je optužen i na kraju krajeva i ovoga presuda donesena protiv njihovog djelatnika, doktora, on je u međuvremenu i ponovio bludnu radnju. Da li će sad ravnatelj zbog toga jer nije ništa poduzeo snositi kakve posljedice? U normalnom uređenom svijetu bi snosio posljedice i sam bi ponudio ostavku nakon ovoga. A što u ovakvom slučaju mora poduzeti recimo Ministarstvo zdravstva, to jest opet je odgovoran tu ministar? Da, ministar je u krajnje odgovoran jer ovakvi slučajevi se naravno reflektiraju do samog ministra. Dakle, on mora se pogledati da li u bolnici sve učinjeno što je moralo biti, da li je, koji su procesi napravljeni, dakle, da li se o tome raspravljalo. Jer u ovakvom slučaju, dakle, je drugi slučaj ako imate nekog za koga mislite, ne znam, i toga se događa, da imate nekog pacijenta koji je paranoidan ili bolestan pa optuži, dakle, ne možete čovjeka udaljiti s posla ako nemate onako poprilično dobar dokaz da je moguće počinjenje kaznenog djela, dakle ne možete na svaku optužbu nekog micati, ali ovdje je bilo sigurno dovoljno elemenata da se tako nešto istraži, utvrdi u samoj bolnici i kažem, treba vidjeti koje su oni postupke poduzeli, da li je išta poduzeto u samoj bolnici ili je samo ovaj slučaj evo tako za taška. Da li možda imate kakvih saznanja, da li je bilo reakcija strukovnih udruga Hrvatske liječničke komore? Ne, nemam saznanja i nemam saznanja, dakle, mislim da bi imao saznanja da je bilo, dakle, nemam nikakvog saznanja oko etičkog disciplinskog postupka protiv kolege. Iako su posljedice za njegove žrtve trajne, njemu je rad u struci i to prema presudi samo u specijalističkom području. Ako se to dobro, ako dobro isčitavamo, zabranjena mu je bavljenje strukom na 4 godine, a ne za uvijek. Da, gledajte, to isto, da ne kažem jad i bijeda, čitao sam ovom gdje su trojica muškaraca u Našicama silovali djevojku sa mentalnom retardacijom, dakle višekratno, opetovano, svjesno i što im se dogodilo, dobili su kaznu od 2 godine zatvora. Sramota, ne, olakotne okolnosti. Dakle, kod nas nema za ovakva djela treba biti stroga kazna koja će dati primjer svima drugima. Kod nas imate dojam da se uvijek pokušava nekog zaštititi, izvući i time je nekakav društveni ugovor, odnosno držanje pravila, činimo smiješnim i smanjujemo uređenost društva. Dakle, za ovakve stvari trebaju drastične kazne biti. Da, pa mislim možda čak i zakon vjerojatno i ovoga omogućuje sudstvu da donosi teže kazne, oštrije kazne, međutim, evo, to je sad na sudstvu da zapravo propisuju toliko blage kazne i to opravdavaju nekim olakotnim okolnostima. Gledajte, zbog takvih stvari se ljudi iseljavaju iz ove zemlje, zbog nepovjerenja u sudstvo. Sada kad opet gledamo, sjećate se Lipa Radosti, gdje se dogovara nekome da ne bude osuđen, gdje se direktno sa sudstvom dogovara i to sad ne ulazi u dokazni postupak. Dakle, smiješno. Da. U stvari, ne znam, nije smiješno, nego u stvari zastrašujuće. Ne? I velim, to je gdje svi zajedno, kod društvo, gubimo povjerenje da se, dakle, možeš raditi šta hoćeš, ništa ti se neće dogoditi. Ako te baš nagaze, onda ćeš nešto sitno dobiti i to je to. Da, dakle, potiču se... No. Da. Ili takozvano ličko rukovanje i ono smiješno obrazloženje. Tako, smiješno. Da. Dakle, tu se vidi da sustav nema želje pokazati što je ispravno, nego dapače čini suprotno. Time se podržavaju takve akti, jer ako mislite da vam se ništa ne može dogoditi, ili ako ste u konačnici osuđeni, pa recimo imate bosansko državljanstvo, lijepo odselite iz ove zemlje, da. Teško vam se išta može dogoditi.
Koliko... To što ste više u klasi, društvenoj nekom hijerarhiji. Da, da, da. Koliko vi imate mogućnosti i da li ćete reagirati u Saboru kao saborski zastupnik da se recimo ovakve stvari sprečavaju ili da se bolje sankcioniraju? Da, mi ćemo pogledati, ja sam član odbora za zdravstvo, kolegica Kekin je predsjednica, razgovarat ćemo da napravimo neku sjednicu i da reagiramo, dakle, da na ovo. I isto tako ja ću i sa liječničkom komorom kontaktirati, dakle, ovakve stvari. I još i dodatno našteću i ugledu liječništva i umanju povjerenje u zdravstveni sustav. Ako se ne varam, vi ste i ravnatelj nastavnog zavoda dr. Andrija Štampar. Tako je. Pa kad vas već imamo na telefonu, recite, zadnje vrijeme smo čuli nekoliko slučajeva opet zaraze koronom, da li se možda ovoga aktivirala zaraza u nešto većem broju, kakva je situacija sa time? Imali smo zadnjih par tjedana porast broja zaraženih, srećom su to sve redom relativno blage kliničke slike, no i dobili smo novo cjepivo, novu varijantu cjepiva i sada to distribuiramo u domovima za starije. Mi se cijepimo, zdravstveni djelatnici, sve starije bolesne zovemo da se to cijepe, tako da opet nekoliko mjeseci budu zaštićeni. To je sad cjepivo koje obuhvaća nove sojeve virusa. Tako je, tako je. Dobro. Mi smo evo na brzinu smo zapravo ovu temu prošli, s obzirom da vi imate i svojih obaveza u Saboru, pa smo se morali na neki način prilagoditi jedni drugima. Još bude, vjerujem, dosta prilike da popričamo o nekim aktuelnim temama iz zdravstva. Evo, ponovno krenulo je zasjedanje u novim prostorima u vojarni, pa ako će biti dobrih tema koje nam možete prokomentirati, mi ćemo vas u svakom slučaju uključiti u naš program, vjerujem da ćete nam se odazvati. Hvala puno na pozivu, svakako ću se odazvati. Ako vi imate teme za mene kao saborskog zastupnika, također javite pa ću ih pokrenuti u Saboru. Hvala vam najljepša i čujemo se. Pozdrav. Čujemo se, lijepi pozdrav. Bok, bok. Bio je ovo gost dana Radio Nacionala, dr. Branko Kolarić, saborski zastupnik SDP-a, član odbora za zdravstvo, socijalnu politiku i predstojnik zavoda, nastavnog zavoda Andrija Štampar. Otišao gost dana! Oso nema ga više! Oso čovjek doma!